i gospodina Vladimira Jokovića da ispoštuju volju građana, da većinska parlamentarna većina formi na vladu, a ne da se vrati u Zagoraj Milu i DPS-u, jer bi time nanijeli najveću prevaru i ogromnu štetu ovom namučenom, opljačkanom i obespravljenom narodu. Mi smo na prodaji! Živio mir! Živjela pomirenje! Živjela sloboda! Živjela pravna država i socijalna pravda! Neka im je vječna naša Crna Gora. Hvala! To je bio Momo Jokšević, sada će se vratiti pa...